Lijep pozdrav svima! Danas ću vam na zahtjev pretplatnika pokazati moj recept za somun, to je lepinje za ćevape. Ovdje sam već pripremio sve što nam je potrebno kako bi video bio što kraći. 400 g glatkog brašna, prstohvat soli, 1 kvasac, malo šećera i 3 dl tople vode. Najprije ću u jednu manju posudu istresti kvasac, dodati toplu vodu i malo šećera kako bi aktivirao kvasac. Zatim ću u brašno dodati sol i dobro promiješati. Za one koji ne znaju, sol poništava djelovanje kvasa, a šećer ga aktivira. Zato je važno da se sol odvoji od kvasa jer se tijesto inače neće dignuti. Nakon nekoliko minuta kada je kvasac počeo ubriti u čaši, možemo ga dodati u brašno, a zatim i vodu te zamjesiti vrlo mekano tijesto. Zatim posudu sa tijestom pokrijemo i ostavimo oko 30 minuta na sobnoj temperaturi da se tijesto digne. Kada se tijesto diglo, prebacimo ga na poprašinu površinu i premjesimo tijesto sa još oko 100 g brašna. Ovdje sad imamo nešto više od 800 g tijesta. Ako volite manje i tanje lepinje, možete napraviti 4, no ja osobno volim malo veće pa ću od ove količine napraviti 3. Njih ću opet pokriti krpom i ostaviti 15 minuta da se dižu na sobnoj temperaturi. Sada ću oblikovati lepinju na sljedeći način. Prvo ću prstima stisnuti tijesto u oblik lepinje, a zatim ću močiti ruke u hladnu vodu. Uzorak na gornjoj strani lepinje ovisi o vama. Kvadratići, romboidi ili možda cvijet. Lepinju ću peći na 180 stupnjeva ventilator 15 minuta.